Iza tebe je teški i veliki put koji je tebe doveo do mjesta gdje stojiš. Pogledaj taj put i sve svoje poraze koji su te ojačali i pobjede koje si zaslužila za svojim trudom i strpljenjem. Okreneš se oko sebe i shvatiš kako ti život propada. Zanemariš svoj život, zanemariš sve oko sebe, prijatelje, rodbinu, a što je najgore, zanemariš svoju vlastitu djecu. E, moji ljudi, to sam ja osjetio na svojoj vlastitoj koži. Sve radi debljine. Ti još nisi prošao ovaj put, ja jesam. I mogu ti reći, bilo je nezamislivo teško. Dobro kažu, sve što vrijedi u životu je teško. Ali nisam odustao, u nijednom trenutku. Uvijek postoji izlaz, samo ga moraš tražiti. Nemoj rušiti svoju kuću. Voli ju. Voli svoje tijelo. Zamotat ću ovo pismo, stavit ga u bocu i baci u more. Neka ga more nosi i donese sreću osobi kome je potrebna. Obećam da se više neću vraćati u svoje staro tijelo. Neću rušiti svoju kuću. Voljet ću ju i uljepšavati.